Dragi gledatelji, dobar vam dan. Pratite Blic vijesti. Za sve osnovnoškolce i srednjoškolce, danas je počela nova školska godina. Prvi dan posebno je značajan svim prvašićima jer počinje njihovo školsko obrazovanje. Pred njima su nova prijateljstva, učenje novih pojmova, ocjene i još štošta. Evo prvih dojmova malih prvašića i roditelja iz osnovne škole Antuna Masle u Orašcu i osnovne škole Montovjerna. Super mi je i jako mi se svidjelo. Uzbuđena. Zato što mi je bilo prelijepo i jedva čekam vidjeti kako će biti u školi. Meni je super u školi, jedva čekam vidjeti kako ću učit, koje ću dobiti ocjene. Biće mi super, vjerujem da ću se igrati, da će mi biti super, zabavno i ja mislim da je škola super za svih. Rada da mi se najviše svidjela što smo mogli, pjevali smo pjesmice i što smo mogli, učiteljici reći kako smo se igrali i sve. Prvašića je poslati u školu nervozno i uzbudljivo. Ja sam sretna. Nije strašno. Ti si spremna? Ja sam spremna. Pa baš lijepo, sviđa mi se baš u školi. Ima puno mojih prijatelja u razredu. A se raduješ novim prijateljima? Da. Osim prvašića, u klupe su se danas vratili i gradski vijećnici. Kao i obično, sjednica je počela vijećničkim pitanjima koja su obuhvatila niz aktualnih tema. I ono što sam osobno smatrao kao jako dobar posao grada Dubrovnika, prvo su putem medija, određenih medija, krenule informacije da je nešto preplaćeno, potplaćeno, odnosno preplaćeno, ne potplaćeno. A s druge strane su krenule informacije da je taj posao pravno upitan i da su nekakvi uskoci, poskoci i ostale neke ove, nazovimo skraćenice ozbiljnih hrvatskih institucija u gradu Dubrovniku, pa sam se onda prepao za vas. Zanimljivo je kako nitko nije ni jednom trenutku rekao, vidiš kako je UTD Raguza dobro prošla, po dobroj cijeni kupila dionice. To se stavilo sa strane. Iako su te dionice ključne, iako te dionice zapravo osiguravaju kontrolni paket gradu Dubrovniku da upravlja. Ne. Skoncentrirali su se pojedinci na dionice, trezorske dionice. Da pitate možda te ljude prije nego što su počeli govoriti što uopće trezorske dionice znače, 90% njih uopće ne bi imalo pojma što su trezorske dionice. Jučer oko 19 sati policija je zaprimila dojavu o muškarcu koji se popeo na metalnu konstrukciju Orlandovog stupa s kapuljačom preko glave. Policija je odmah izašla na teren. Zatečen je muškarac koji se popeo na metalnu konstrukciju zaštitnu Orlandovog stupa. Nakon što smo došli i zamolili ga da se spusti, on je odbio komunikaciju sa policijskim službenicima, odbio je i postupiti po njihovim naredbama, zbog čega je pozvano dodatno policijsko pojačanje i nakon što su i oni stigli, muškarac je fizički spušten sa zaštitne ograde i pritom, evo, uistinu nije pružao nikakav otpor. Utvrđeno je da se radi o državljaninu Austrije u dobi od 23 godine koji je odmah odveden u Dubrovačku bolnicu gdje je zbog svog zdravstvenog stanja zadržan na daljem liječenju. Otvoreno prvenstvo Hrvatske u podvodnoj fotografiji održano je ovog vikenda u Dubrovniku. Tijekom dva dana organizirana su tri zaronate druženje fotografa. Cilj natjecanja bio je snimiti ispravne i kompozicijski što ljepše fotografije na tri zadane teme. Podvodni ambijent sa modelom ili bez njega, fotografija ribe i makrofotografija. Bilo je prekrasno, bilo je vrijeme i društvo je bilo savršeno. Sve je u redu bilo za posezonu. A treba imati sreće, treba imati prilično vježbe u rukama. I naravno, treba naletiti riba, jel? Ali ovdje je bilo dobro, stvarno je dobro mjesto i Dubrovnik je se pokazao kao odličan domaćin. Odlično, sve je ok organizirano, lijepi zaroni, super lokacija, sve super.
nekako imamo mogućnost da iznesemo nešto što baš nije vidljivo svima na danje svjetlo, tako da je svima dostupno. Evo i malo sporta. Veliki uspjeh za dubrovačke vaterpolske veterane u kategoriji preko 50 godina. Prvi put u povijesti evropski su prvaci. U velikom finalu evropskog prvenstva koje se igralo u Italiji svladali su njemački Spandau, a jutro su se sa zlatom vratili u Dubrovnik. Nakon toliko tih izgubljenih finala na evropskom prvenstvu i takve misli prođu ti kroz glavu, ali ovaj put smo stvarno bili staloženi i mirni jer smo vjerovali u ovu pobjedu nekako od prvog dana i je upućivalo na to da ćemo doći do kraja i tako je na kraju ispalo. Eto, stvarno, malo nas je sreća, naravno, gospod Terce pogledala, treba biti realan. To je jako dobra momčad Spandau sa puno njemačkih bivših reprezentativaca, ali evo, mi smo ostali staloženi, mirni i donijeli tu titulu koju dugo, dugo čekamo već od našeg osnutka od 97. godine, prošlog stoljeća. Sunčan i topao početak tjedna. Vremenska prognoza. Danas pretežno sunčano i vrlo toplo, ponegdje moguće i vruće. Vjetar jugozapadnjak i sjeverozapadnjak. Najniža dnevna temperatura zraka do 21, a najviša većinom između 26 i 31 stupanj Celzijevih. Lapad, Gružmo, Košica, Gorica 30, Župa Dubrovačka, Gruda i Cavtat 27 stupnjeva Celzijevih. Korčula, Trsteno, Ploče 29, Mljet 25, Lastovo 27, Ston 30 te Metković 32 stupnja Celzijeva. Sutra pretežno sunčano, vjetar umjeren, jugozapadnjak prema otvorenom moru i sjeverozapadnjak. Jutarnja temperatura uglavnom između 18 i 23, a najviša dnevna većinom od 27 do 31 stupanj Celzijevih. Dragi gledatelji, toliko u Blic vijestima Libertas televizije. Svakako i dalje ostanite uz naš program. Lijep pozdrav i hvala na pozornosti.